Cijene goriva u Federaciji ponovo su skočile za 5 feninga, i to neopravdano. Prema podacima carinskih terminala Orašje i Mostar, inspektori nisu registrovali povećanje uvoznih cijena. Međutim, niko nije reagovao. Da stvar bude još gora, gorivo na 28 pumpi u Federaciji nije kvalitetno. No, imena tih pumpi još nisu izašla u javnost. Iz Federalne uprave za inspekcijske poslove ističu, učinili su svoje. Poslali upit Agenciji za zaštitu osobnih podataka, te pokrenuli postupke pred općinskim i kantonalnim sudovima. Čekamo realizaciju tih postupaka na sudu. Kad završi sud, ako sud potvrdi naše prijave i naše što smo mi ćemo objaviti. I bez mišljenja Agencije za zaštitu ličnih podataka. Mi ćemo to objaviti. Nekvalitetno gorivo opravdava se uvozom negativnih šarži, a vlasnici tih benzinskih pumpi bit će novčano kažnjeni od 15 do 50 tisuća maraka. Pumpe bi mogle biti i zatvorene. Do tada građani će to gorivo plaćati po novim cijenama. Litar bezolovnog benzina sada iznosi 2 marke i 35 feninga, a euro dizela 2,45 ili 2,5 marke. Iako ne postoji nikakvo opravdanje za poskupljenjem, slobodno formiranje cijena u našoj zemlji to dozvoljava. Oni na to imaju pravo. Znači, ne postoji zakon koji osporava, koji zabranjuje određivanje nivoa cijena. Isto kao što ne postoji zakon kad oni smanjuju cijenu, tako ne postoji zakon koji njima brani da povećaju cijenu. Oni se vode ekonomskom računicom. Ja tvrdim da kontrola goriva mora biti neki regulator cijena goriva. Bez toga mi malo možemo da nagađamo, što je vrlo loše. Znači, federalna vlada, odnosno Ministarstvo za energetiku i industriju, mora napraviti postojanje regulatora. Regulator koji će mjerodavno odlučivati o povećanju ili smanjenju cijena, baš kako je to na primjer u Republici Hrvatskoj. Prema zakonu o tržištu nafte i naftnih derivata cijene se utvrđuju u skladu s uvjetima na tržištu. Određeni postotak ide vladi, pa vlada može utjecati na cijene goriva, ponajprije smanjenjem trošarina. I vlada Federacije BiH mogla bi učiniti isto ukoliko reagira. Regulator cijena predviđen je novim zakonom o nafti i naftnim derivatima koji je u proceduri, a do tada cijene na našem tržištu će određivati samo uvoznici i distributeri. I dok u posljednjih 30 dana gorivo u našoj zemlji poskupljuje drugi put, jednako tako po drugi put cijene nafte na svim svjetskim tržištima u Aziji, Njujorku i Londonu opet su pale. A ekonomski stručnjaci tvrde da će poskupljenje goriva dovesti do lančanih poskupljenja hrane i osnovnih životnih namirnica. Duljko Kasić, ekonomski analitičar, kazao je kako su cijene na svjetskom tržištu porasle za 10% i da Bosna i Hercegovina ne zaostaje za tim trendom. Pored konstantno visokih cijena hrane, zaočekivati je da će doći do novih poskupljenja ulja, brašna, mliječnih proizvoda i mesa.